gospodinu dogradonačelniku na ovom lijepom uvodu. I evo, s ponosom vam mogu reći da ćemo kao pčelarska udruga Bilogora Bjelovar povodom Dana grada i Dana bjelovarskih branitelja organizirati ove 15. dane meda. Pčelari gradu Bjelovar. Eto, sama manifestacija održat će se od 23. do 25. rujna od 8 do 20 sati. Prvog dana održavanja manifestacije organizirali smo malu pčelarsku radionicu gdje će učestvovati učenici trećih razreda bjelovarskih škola, gdje smo iznimno ponosni jer smo uspjeli organizirati, doći će do oko 300 učenika i učitelja. Svaka škola nazočit će posebno, znači, toj manifestaciji, znači, u trajanju od, u stvari, oprostite, u, znači, da, prvog dana održavanja manifestacije, znači u petak, organizirali smo učenike trećih razreda bjelovarske škola malu pčelarsku radionicu koje će učilište APIS iz Velike Gorice održati u kulturnom multimedijskom centru. Znači, svaka škola nazočit će jedan školski sat, svaka škola će imati posebno svoj termin. Nakon pčeline radionice, znači, moći će doći na štandove udruge i pčelara, gdje će moći kušati razne pčelarske proizvode, znači od meda, medenjaka, čaja i da, to je to. Pa, iskoristila bih također priliku da pozovem sve naše sugrađane da dođu da vide što nudi, što nude naši štandovi sa proizvodima od meda, da se opskrbe ove hladne dane, da imaju dovoljno meda i mednih proizvoda. Evo, to je to. Bit će, znači, nazvačno negdje oko 12 naših OPG-ova sa štandovima meda. I bilo bi nam drago da naši sugrađani uveliče ovu našu manifestaciju. Evo, ja ću samo još dopuniti. Hvala gospođo Marušić. Evo, nije bilo tako strašno, bili ste dobri, moram vas pohvaliti. Dakle, manifestacija pčelari gradu Bjelovaru odvija se uoči dana grada Bjelovara i dana bjelovarskih branitelja. Isto tako želim sada najaviti onaj glazbeni dio, zapravo, koncerte. Dakle, u subotu nastupa grupa Vatra u 21 sat na paviljonu, u 20 sati je predgrupa grupa Les. Nedjelju, dakle dan poslije, nastupa Karo Band, domaći dečki iz Bjelovara, a na sam dan grada Bjelovara i dan bjelovarskih branitelja nastupaju Slavonske Lovore. Evo, dakle, bazili smo i na taj detalj da bude zadovoljen, tako da za svakoga će se naći ponešto. Taj vikend isti nastupi, 23. do 25. Tako je, 23. do 25. ali Slavonske Lole su baš na sam dan grada Bjelovara i dan bjelovarskih branitelja. A program će program će se dobiti. Danas smo imali sjednicu odbora za branitelje, danas smo i sa njima razgovarali, bit će tako i mimohod, ali to ćemo posebno najaviti, ne u sklopu ovoga, ovo smo baš željeli ostaviti samo za pčelare. Znači li pčelari, gospođo Vera, imate nekakve edukacije ili nešto, to je bila tradicija prijašnjih godina? Evo, pa rekla gospodina, znači da, znači svi treći razredi svih osnovnih škola. Ali pčelari, to je pčelari, pčelari ne, pčelari ne, to je samo za djecu, jer na tim manifestacijama, znači dani meda, tu samo djecu. Aha, da. Dok mi imamo, evo, na našim pčelarskim sajmovima, znači tu imamo ta predavanja za pčelare. I kako vam je bilo ovaj vikend u Pelješcu? Nisu odlični. Izlet je odgođen zbog vremena. Da, da. Bilo je loše. Slažno. Bila je velika bura. Treću radovi na prozor ceste na dan grada. Ja se nadam da da, ali vidit ću. A radovi na gradskom korcu kako? To nestaju, to rade stalno. Nekaj, ne znam sad je li sanjirana ona rupa tamo blizu
ne pojavila se, kad je bilo velika kiša, samo je isto se vidi neka sječa. Samo je nastala je neka nagla rupa, samo je propalo to. I rupa je dosta duboka i vidi se neka cijev dolje ispod. Znači nije ona velika, ona je to promjera, ali jako je sjelo sve. Radilo se nekako probno polje, možda ti to probno polje gdje oni, znaš, testiraju zbijenost. Možda je to, ne znam. Mogu se poslužiti, mogu se poslužiti mena. Aha, evo, gospođa Vera da su uzeti na meni. Pa evo kada ću. Da,